Mi imamo plan kako ekonomski da oporavimo Crnu Goru, kako ekonomski da oporavimo Sjever koji to zaslužuje, jer u svakoj normalnoj državi Sjever je najrazvijeniji dio države. Ovdje je jedino suprotno u Crnoj Gori, moramo to da promijenimo. Ali imamo plan kako da sačuvamo one vrijednosti koje su krasile Crnu Goru i naš narod kroz vjekove. Istina, pravda, konačno, za budućnost Crne Gore.